Iseljavanje sve većeg broja mladih Karlovčana, razorne posljedice stranačkog zapošljavanja i srozavanje i onako teškog položaja umirovljenika, razlozi su organizacije prosvjeda za budućnost Karlovca. Organizira ga inicijativa za radnički Karlovac, a svi koji ih žele podržati pozvani su da u subotu 3. veljače dođu kod glazbenog paviljona. Iz Karlovca godišnje iseli 300-tinjak mladih ljudi, odlaze u inozemstvo jer ovdje ne vide perspektivu. Nedostatak radnih mjesta, niska radnička prava, nepotizam i korupcija život u Karlovcu čine nepodnošljivim, upozoravaju iz inicijative za radnički Karlovac. Trebamo reći da je dosta, da trebamo na neki način izaći na ulicu i reći ovako više ne ide. Ugrožena je sama budućnost grada Karlovca kao grada za život. Višestruki su razlozi, međutim izdvojio bih tri najbitnija. Prvi je dakako iseljavanje mladih, ali ne samo mladih. Ljudi tu apsolutno ne vide nikakvu perspektivu. Svaki tjedan, svaki mjesec ljudi odlaze iz Karlovca, Karlovčana ima sve manje, ljudi odlaze u Irsku, u Njemačku, u Austriju, sve samo da nisu u Karlovcu. Koji su razlozi? Niska radnička prava, nedostatak radnih mjesta, čovjek ne može naći posao, ne može na kraju toga naći ni stan, ne može familiju osnovati, apsolutno nema nikakvu perspektivu u ovom gradu. Najviše odlaze oni koji nisu članovi vladajuće stranke, oni koji samo žele raditi i živjeti normalan život. Ostaju oni drugi, kojima trenutna situacija odgovara. Ova situacija i ovaj status quo odgovara jedino vladajućoj lokalnoj vlasti, baš zbog toga što ćete vi sljedećih godina gubiti sve veći broj potencijalnih kritičara. Prema tome, sve stabilnija će biti ova vlast. A onda možemo se pitati gdje će to sve ići, kako završiti. Organizaciju subotnjeg prosvjeda podržavaju i umirovljenici te oporba, ili barem njezin dio. Uvjeren sam da i moja stranka također podržava ovu inicijativu i ovu akciju, ali ja stjecam okolnosti nisam konzultirao vodstvo stranke, tako da ne mogu sada reći da li službeno stranka podržava, ali vjerujem da da. Ja sam ovdje kao građanin grada Karlovca, zabrinut za budućnost grada Karlovca i zato sam tu. Apeliram na umirovljenike da se pojave u subotu ovdje, da isto tako daju svoj glas, naročito u Karlovcu gdje smatram, a to sam rekao i vodstvu našem Karlovca, da ipak su zapostavljeni. Zbog čega su zapostavljeni? Evo, na čelu sam Matice već 8 godina, i danas dolazi u pitanje opstanak Matice, što nije dobro nakon 71 godine. Podrška umirovljenicima, ajmo reći kroz tu Maticu, koja pruža niz usluga umirovljenicima, nije onakva kako mi želimo, odnosno, ajmo reći, kako bi trebali, obzirom da su umirovljenici ipak stvarali ovo što danas, odnosno što je jučer bilo, a danas više toga nema. Mislim reći upravo na industriju, na proizvodnju. Prosvjed je zamišljen kao zajednički vapaj svih onih koji smatraju da Karlovac ne ide u dobrom smjeru i da je njegova budućnost upitna. Želimo pozvati sve one koji smatraju da ovakav razvoj grada više nigdje ne vodi, da su veliki problemi u Karlovcu i koji žele nešto povodom toga reći. Također pozivamo i političku oporbu koja je do sad radila na gradskom vijeću. Želimo da se ovdje obrati i javnosti i građanima Karlovca, zato što postoje preko 20.000 onih Karlovčana kojima se politika gadi, koji ne izlaze na izbore, koji nemaju povjerenje i koji smatraju da je ovo tu sve cirkus. Pa upravo zbog tih građana je bitno da oporba djeluje i izvan gradskog vijeća, odnosno da se tim ljudima obrati, da komunicira sa javnosti, sa građanima i da se pokaže da ona to zaista misli te stvari rješavati. Vrijeme i mjesto okupljanja je subota 3. veljače u 11 sati kod glazbenog paviljona.